Danas prikazujemo kako stručnjaci i roditelji djece s teškoćama mogu sami napraviti trening, odnosno poligon s preprekama za jedno ili više djece. Cilj ovog treninga je razvoj koordinacije, ravnoteže, agilnosti i eksplozivne snage kako bi djeca s teškoćama u svakodnevnom životu mogla lakše prolaziti niz prepreka. Na početku provodimo elemente trčanja i hodanja sa zadacima, kao i opće pripreme vježbe s loptom, kako bismo podigli puls, odnosno kako bismo zagrijali tijelo za zadatke koje planiramo danas učiti ili usavršavati. Djeci koja su manje spretna potrebno asistirati kako bi mogli što kvalitetnije izvesti poligon prepreka, a u slučaju da su im elementi preteški, tada je potrebno zadati im jednostavnije zadatke kojima ćemo razvijati potrebno znanje i sposobnosti. Vježba skoku dalje preslika svakodnevnih radnji koje inače radimo. Preskakivanje manjeg potočića u prirodi, preskakivanje bilo kakve prepreke u gradu ili na selu. Hodanje potočićima može biti korisno ukoliko idemo u prirodu, na potok ili manju rijeku koja ima kamenčiće po kojima želimo preći na drugu stranu. Ili u urbanim sredinama kada imamo niz lokva na nekom području pa stavimo na suha područja, odnosno otočiće. Slalom trčanja oko čunjeva može biti simulacija kretanja u velikoj gužvi u gradu, kada želimo brže zaobilaziti ljude kako bismo što prije stigli na cilj, ili trčanje između drveća u šumi ili između većeg kamenja u prirodi i sl. Niskim skipom preko ljestava razvijamo brzinu pokreta nogu koja nam može biti značajna u nekim opasnim situacijama izbjegavanja manjih prepreka. Visoki skip preko prepona može nam koristiti u situacijama kada trebamo prekoračiti neke manje prepreke bilo u gradu ili u prirodi, kada hodamo ili kada trčimo. Ovaj poligon prepreka priprema tijelo djece s teškoćama u razvoju kako bi mogli što kvalitetnije upravljati svojim tijelom i prolaziti niz prepreka bilo u prirodi ili u urbanoj sredini, te na taj način spriječiti ozljede. Štafetna igra priprema tijelo djece i mladih osoba za još jedan zahtjevniji element, a to je nošenje lopte, knjiga, torbe ili neke nama važne stvari na način da zaobiđemo i prijeđemo sve prepreke, a da nam stvar ne ispadne iz ruku. U završnom dijelu treninga, kroz igru s padalom, sa i bez lopte, utječemo na smirivanje organizma na način da se fokusiramo na sitne zadatke koje zahtijevaju pažnju, duboko disanje i opuštanje. Ovim treningom smo se htjeli potaknuti na razmišljanje zašto baš ova vježba, a ne neka druga, i zašto svaka motorička vježba ima značaj u razvoju djetetovog organizma.